Ali žalit se zato što je situacija neželjena te stavlja u poziciju žrtve. A pozicija žrtve je jako loša jer ti oduzima tvoju moć. Zato što čim si u poziciji žrtve, ti zapravo poručuješ svemiru da nemaš utjecaja na okolnosti. I da su se svi urotili protiv tebe i da ti nemaš moć to promijeniti. I ako vjeruješ da nemaš moć to promijeniti, onda doista nemaš moć to promijeniti. Jer sve u što vjeruješ postaje istina. Samim time, vjera nije slijepa. Imate onu izreku na slijepu vjeru. On je na slijepu vjeru otišao živjeti u Kanadu. Vjera nije slijepa. Ako sve što vjeruješ kroz proces manifestiranja postane istina i uđe u tvoj život, onda vjera nije slijepa. Samo odražava tvoj sustav uvjerenja. I jako ga dobro vidi. Samim time nije slijepa.